svima, cijenjeni gosti, sportaši, Hrvači. Evo kao što vidite, ovaj naš turnir raste, ali tako raste i kvaliteta. Nastat Hrvanja u Hrvata. Možemo reći da se ponovo vratimo tamo gdje je davne 1904. još sad nami odlučilo da je započetom da je. Prošle godine svi ste bili tu, bila je puna dvorana. Ove godine smo duplo jači, duplo veći, puno više Hrvača, puno boljih borbi, a ja se nadam da će tako biti i sljedeće godine.